Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pred vama je još jedno izdanje Kronike grada Kaštela. Evo što smo ovoga puta pripremili za vas. U susret proslavi Oluje u Kaštelima održano polaganje vijenaca i paljenje svijeća. Objavljen poziv za dodjelu komunalnih vezova u Luci Kaštel Stari. Povodom proslave Dana pobjede i domovinske zahvalnosti u Kaštelima se održalo polaganje vijenaca i paljenje svijeća. Hrvatska slavi Dan pobjede i domovinske zahvalnosti te Dan branitelja. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća podsjećamo se svake godine hrvatskih branitelja i prvog hrvatskog predsjednika, onih koji su najzaslužniji za stvaranje samostalne i neovisne Hrvatske. Tako je, evo, svake godine povodom dana Oluje, dana domovinske zahvalnosti hrvatskih branitelja, činom polaganja vijenaca prisjetimo se prije svega prvoga hrvatskog predsjednika, svih hrvatskih branitelja koji su život dali za, evo, slobodnu nam domovinu. Dakle, danas je praktički, evo, mogu reći, cijeli dan protokol. Nakon polaganja vijenaca imamo svetu misu u župi u Kaštel Lukšiću, u popodnevnim večernjim satima je okupljanje na portu Kaštel Starom, gdje će, evo, upriličiti još neki pozdravni govor i nakon toga druženje, mogu reći, jedna fešta, proslava. I evo, to je nešto što, evo, svake godine radimo, evo, prije svega da se prisjetimo svi oni koji su dali život za domovinu. Pa sigurno kao i svakome Hrvatu ovaj dan budi emocije, zahvalnost, evo, upravo prema hrvatskim braniteljima, što danas živimo u miru, što danas živimo u, evo, neovisnoj državi koja je, evo, nakon, evo, 25-6 godina ipak doista napredovala, standard građana je se digao, nije onako kako bi mi svi očekivali, ali sigurno da se danas puno bolje živi. I doista ovaj dan budi posebne emocije, jer danas živimo u svojoj državi. Nakon polaganja vijenaca i svijeća u Kaštel Lukšiću, predstavnici grada Kaštela položili su vijence i upalili svijeće i na spomen obilježju poginulim braniteljima na Malačkoj. Lučka uprava Splitsko-dalmatinska objavila je poziv za dostavu pisanih zahtjeva za dodjelu komunalnih vezova u Luci Kaštel Stari. Kako se navodi u pozivu, pisani zahtjev mogu dostaviti sve osobe koje imaju administrativno i stvarno prebivalište na području grada Kaštela i moraju imati plovilo upisano u ispostavu nadležne lučke kapetanije. Plovilo kojem je potreban vez može biti maksimalne duljine 8 metara. Pisani zahtjev mora sadržavati obrazac zahtjeva, presliku osobne iskaznice podnositelja ili izvod iz sudskog registra, presliku upisnog lista ili plovidbene dozvole plovila, koje je predmet zahtjeva za komunalni vez, te potvrdu o statusu hrvatskog branitelja, ukoliko podnositelj zahtjeva isti posjeduje. Pravo sudjelovanja imaju sve pravne i fizičke osobe koje ispunjavaju uvjete, a svaka osoba ima pravo dostaviti samo jedan pisani zahtjev za komunalni vez, te za samo jedno plovilo. Pisani zahtjevi, zajedno s ostalim traženim dokumentima, dostavljaju se u zatvorenoj omotnici, osobno ili poštom preporučeno s naznakom zahtjev za dodjelu komunalnog veza u Luci Kaštel Stari ne otvaraj na adresu Lučka uprava Splitsko-dalmatinske županije. Prilaz Braće Kaliterna 10, 21.000 Split. Valjanim pisanim zahtjevom smatraće se zahtjev dostavljen na vrijeme i u propisanoj formi, a nepotpuni zahtjevi, kao i oni dostavljeni van propisanog roka, neće se uzeti u obzir. U Kaštelima se održala šesta po redu manifestacija Misećina prosula se kalom. U nastavku donosimo djelić atmosfere. Sat i pol trajala je ovogodišnja Misećina prosula se kalom. Tradicionalna manifestacija u organizaciji Kuda Putalj. Šesta po redu manifestacija. Ove godine u Sučurac dovela članove Kuda Pleter iz Dugopolja, Kuda Željezničar iz Osijeka te Kuda Župa Bagalović Krvavac.
Već tradicionalno 6. godinu zaredom Kulturno-umetničko društvo Putalj organizira stoljetni folklorni koncert misleći na Prosola se Kalon. Ove godine će uz Kut Putalj kao domaćine ugostit ćemo Hrvatsko kulturno-umetničko društvo Željezničar iz Osijeka, Kulturno-umetničko društvo Župa Bagalović iz Krvavca kraj Metkovića, Kulturno-umetničko društvo Pleter iz Dugopolja, te naše sumještane pučke pivače Župe Svetog Jurija Mučenika iz Kaštel Sućurca. Malo za promjenu. Samo par dana nakon koncerta u Kaštel Sućurcu, članovi Kuda Putalj putuju van granica Lijepe naše. 25.8. krećemo za Istanbul u Tursku, gdje ćemo predstaviti Kaštela, cijelu županiju, odnosno Republiku Hrvatsku, na Međunarodnom folklornom festivalu Euroazija, koji će trajati punih tjedan dana. Još jedna predivna kaštelanska večer zasigurno je ispunila sva očekivanja. U gradu ljubavi i zaljubljenih otvorila se manifestacija Legenda o Miljenku i Dobrili. U Kaštelima je održana manifestacija Legenda o Miljenku i Dobrili, dramsko-glazbeni program Ane Rucner i glumačke družine. Najpoznatija kaštelanska ljubavna priča, priča o Miljenku i Dobrili, smještena u Kaštel Lukšić, povod je za višednevni bogati program na različitim lokalitetima. Kroz monologe mladih glumaca upoznalo se samu legendu, a za najljepše ljubavne glazbene uspješnice pobrinula se Ana Rucner, najpoznatija hrvatska violončelistica. Snagom dramske riječi i glazbe, Legenda o Miljenku i Dobrili zaživjela je u prekrasnom ambijentu Kaštel Lukšića. Ljubav je ono što nas pokreće, što nam daje motivaciju za sve. Evo ova jedna ljubavna priča koja nažalost je imala ljubavnu nesretnu tragediju i nesretan kraj, ali ipak je to jedna velika ljubav koju su opisali mnogi. Evo dio te ljubavne priče večeras ste i vi. Da, to je jedna posebna radost jer violončelo kao instrument jako lijepo njeguje ovakve tematike, pogotovo svojom nježnošću, a i repertoar koji se bira za večeras, mislim da će se dobro uklopiti. To je pjesma i Bijeli anđeo, i Dolcello Mediterana, i Beethoven, i Ave Maria. Nekako ću nastojati pratiti njihove emocije, koje nisu baš pre... Mislim, lijepe su, ali su bolne. Pa tako i to čelo, skupa s njima. Verona ima Romea i Juliju, a Kaštela Miljenka i Dobrilu, romantičnu legendu o nesretnoj ljubavi dvoje mladih plemića iz 17. stoljeća, koja je opisana još 1833. godine u romanu trogirskog književnika Marka Kažotića i od tada do danas pobuđuje interes hrvatskih, ali i svjetskih književnika, skladatelja, glazbenika i brojnih drugih umjetnika, i stoga ova istinita, tragična, ljubavna priča koja se prema predaji 1690. godine dogodila u Kaštel Lukšiću svrstava grad Kaštela u svjetske destinacije koje su poznate po povijesnim zaljubljenim parovima i romantici, te s pravom može ponijeti naziv Kaštela, grad ljubavi i zaljubljenih. Po ovoj istinitoj ljubavnoj priči napisan je roman, opera i drama, a i stalna inspiracija brojnim umjetnicima, kako kaštelanskim, tako i hrvatskim i svjetskim. Evo, u Kaštelima nastupate po prvi put, a da li ste uspjeli ih uopće vidjeti, pogledati ili znate da li nešto o njima? Sutra imam cijeli slobodan dan da ih pogledam uzduž i popreko. Naime, imam problem kad stignem, uvijek dođem na koncert, nastupim, moram juriti, ali ovaj puta će to biti drugačije. Nešto malo znam, budemo vidjeli. Na autentičnim lokalitetima koji i danas svjedoče o ovoj legendi još od 1953. godine uprizoruje se predstava Legenda o Miljenku i Dobrili, te se održava niz programa posvećenih ljubavi uspomen na ovaj mladi kaštelanski par, a kontinuirano već 10 godina u organizaciji turističke zajednice i grada Kaštela, uprizorenjem legende, koncertima najljepših ljubavnih pjesmama, projekcijom ljubavnih filmova pod zvjezdanim nebom, koncertima najljepših ženskih vokala koji se održavaju u Dobrili u čas, čitajući najljepše ljubavne stihove te brojnim drugim manifestacijama ljubavne tematike, Kaštela stvaraju novi turistički brend i pozicioniraju se kao grad ljubavi i grad zaljubljenih. A brojni su dodatni događaji u kojima se u sklopu kaštelanskog ljeta može uživati.
8. i 9. kolovoza Romantika pod zvijezdama kao projekcija ljubavnih filmova uz odabrane ljubavne klasike predstavit će se i nagrađene filmske uratke na temu ljubavi u organizaciji Dalmacija Film Festival. A već 10. kolovoza glazbeno-poetska večer HNK Šibenik Arsenov Feral. Poezija, glazba i kazalište bili su umjetničke koordinate nesumnjivo najznačajnijeg hrvatskog kantautora, jednog od najboljih pjesnika hrvatskog jezika i skladatelja Arsena Dedića. Hrvatsko narodno kazalište iz njegovog rodnog Šibenika zaslužno je za produkciju poetsko-glazbenih večeri koju će ovog ljeta postaviti kaštelanskoj ljubavnoj legendi. 12. kolovoza očekuju nas Dobriline glazbene večeri. Snagu ljubavi žene u danima posvećenima Miljenku i Dobrili posebno se ističe koncertnim večerima. Snažni ženski vokali kroz razne glazbene stilove uvijek i iznova na pozornicu donose ljubav. Kroz raskošan vokal Amire Medunjanin i izvanrednu osobnost posjetitelji će imati priliku upoznati Sevdah i sam život, te priču koja priča o najintimnijem dijelu sebe. Legenda o Miljenku i Dobrili. Priča je to iz druge polovice 17. stoljeća u Kaštel Lukšiću. U Kaštel Lukšiću živjele su dvije plemičke obitelji. Vituri s kćerkom Dobrilom i Ršnica sinom Miljenkom. Mladić i djevojka žarko su se zaljubili, a obiteljska svađa njihovih očeva prisilila ih je da se sastaju i vole potajno. Unatoč stalnim razdvajanjima njihova je ljubav bila sve jača i jača i odluče se tajno vjenčati. Kako bi spriječili obiteljsku sramotu, očevi se pomire i nagovore Miljenka i Dobrilu na povratak i svečano vjenčanje u Kaštel Lukšiću. Međutim, Dobrilin otac nakon vjenčanja na mostu ispred svog dvorca ubija zeta. Dobrila od silne tuge izgubi razum i umre. Njena posljednja želja bila je da pokopaju kraj Miljenka u crkvi Svetog Ivana Krstitelja gdje se i danas nalazi njihov grob na kojem stoji natpis Pokoj ljubavnikom. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja još jedne kronike grada Kaštela. Do sljedeće kronike, lijep pozdrav!